Dobro večer. Ne, nego vaše. Dobro večer svima. U ime Foruma za vanjsku politiku želim vam toplu dobrodošlicu. Moje ime je Dejan Šarčević i večeras ću moderirati ovom večerašnjom tribinom. Večerašnja tribina je i posljednja u ovoj godini, samim time i posebna. I zapravo prije nego zakoračimo u ovu temu i razgovor, htio bih samo podsjetiti ukratko na naše aktivnosti tijekom ove godine. Organizirali smo mnoge tribine, bavili smo se temama vanjskih politika država i to posebice nakon provedenih izbora u Italiji, Poljskoj, Slovačkoj. Također smo se bavili multilateralizmom i organizacijom BRICS. Pored toga smo isto tako organizirali diskusiju o Bliskom istoku koja je bila iznimno posjećena i gledana na našem kanalu. Tako da se ovom prilikom zapravo želim zahvaliti svim našim prijašnjim gostima i gošćama na doprinosu svim tim ozbiljnim i kvalitetnim raspravama koje smo imali. Za početak htio bih isto tako reći da smo ove godine pokrenuli jednu suradnju, Forum za vanjsku politiku i portal Ideje.hr, u skladu koje zapravo organiziramo i ovaj večerašnji događaj i mnoge ranije, te se nadam da ćemo isto takvu suradnju uspješno nastaviti u budućnosti u 2024. A sad vam već možemo, ja mislim, lagano krenuti prema 2024. i ovoj temi. Večerašnja tribina nosi naslov Svijet u 2024. Što možemo očekivati. Pogled u budućnost sad već zapravo tradicionalno donosimo krajem godine u prosincu, ovo je zapravo druga tribina, nadamo se da će postati zapravo tradicija. Prošle godine smo organizirali tu tribinu na kojoj je govorio Srđan Kerim, Budimir Lončar, Dejan Jović uz moderiranje Mirjane Rakić, koja je ovdje sad s nama u publici. 2024. godina se sad već popularno i medijski naziva super izborna godina. Ona je zbog same te činjenice iznimno zanimljiva i atraktivna u političkom smislu, ali isto tako nam donosi i nastavak, a i potencijalno nove neke izazove, odnosno potencijalna krizna žarišta širom svijeta i sve veće sigurnosno natjecanje između velikih sila. U tom pogledu je to nužan predmet našeg interesa i predmet interesa naših večerašnjih govornika i govornica. Drago mi što večeras mogu pozdraviti Ivanu Dragičević, vanjsku političku analitičarku N1 televizije. Gospođa Dragičević ima bogato 25-godišnje iskustvo izvještavanja s novih kriznih žarišta, intervjuiranja svjetskih lidera, snimanja dokumentarnih filmova, osmišljavanja i vođenja brojnih medijskih projekata. Nedavno smo imali prilike gledati Glasači 2024, a trenutno možemo pratiti najnoviji projekt i emisiju Disinfo. Oba projekta su usko vezana uz temu Europske unije i nadolazećih izbora. Također možemo čitati njene redovite analize na blogu, na portalu N1 Info. Gospođa Dragičević je dobitnica brojnih nagrada, od kojih se ističu čak 3 nagrade Hrvatskog novinarskog društva Marija Jurić Zagorka, autorica je knjige Nejednaki, alumna Reuters fondacije, ART, ZDF, Medijske akademije, Moskovske škole političkih znanosti, UN akademije, Akademije za politički razvoj. S nama je večeras i profesor Petar Popović, izvanredni profesor Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Petar Popović je nositelj kolegija teorije međunarodnih odnosa, uvod u studij međunarodne politike i svjetski diplomatski odnosi u prvoj polovici 20. stoljeća. Autor je 3 knjige o teorijama međunarodnih odnosa, te je redovni član Kraljevskog instituta za međunarodne odnose u Londonu. Također pozdravljam Zoranu Baković, suosnivačicu i članicu upravnog odbora Foruma za vanjsku politiku. Zorana Baković je politička analitičarka, kolumnistica i specijalistica za regiju Azije.
Diplomirala je komparativnu književnost i kineski jezik na Filološkom fakultetu u Beogradu, studirala je starokinesku književnost na sveučilištu Fudan u Šangaju i radila kao prevoditeljica kineskog jezika. Pored kineskog tečno govori engleski, ruski i francuski jezik. Od 1986. do 2011. Gospođa Baković radila je za slovenske novine Delo kao dopisnica iz Pekinga i kao posebna dopisnica za Aziju. Imala je priliku osobno se susresti s većinom kineskih najviših čelnika, mnogi od njih je intervjuirala. Opširno je izvještavala o kineskoj vanjskoj politici, gospodarstvu, unutarnjim poslovima, te je pratila sve važnije događaje u Kini od početka reformi, uključujući studentski pokret 1989. godine, kongrese komunističke partije, tajvansku krizu, primopredaju Hong Konga, olimpijske igre i još mnogo toga. Krenut ćemo sa uvodnim izlaganjima od 15 minuta, zatim smo predvidjeli krugove dodatnih pitanja, odnosno nadam se da će isprovocirati zapravo i razgovor između samih panelista ova uvodna izlaganja, a za kraj smo naravno rezervirali kao i svaki put prostor i za vaša pitanja, tako da se nadam da ćete se priključiti sa vašim pitanjima i komentarima u dijelu rasprave. Profesore Popović, struktura međunarodnog poretka se mijenja. Unipolarni moment koji je započeo nakon hladnog rata nestao je. Zapravo sada se nalazimo u svijetu koji je multipolaran. SAD, Sjedinjene Američke Države više nisu jedina sila. Zanima me koje je vaše mišljenje o utjecajima promjene te strukture međunarodnog poretka, utjecaj na globalni poredak, na međunarodne odnose u svijetu, kako gledate na pojavu hladnoratovskih pojmova koji se vraćaju poput blokovske podjele svijeta, krećemo li se prema takozvanom trećem svjetskom ratu ili smo već možda u njemu i hoćemo li u 2024. svjedočiti eskalaciji novih kriznih žarišta i sukoba ili deeskalaciji i zašto? Mikrofon? Tako je, da. Treba ćete samo ćemo ovako. Dobro večer svima, najprije hvala na pozivu. Dakle, s obzirom na neke sugestije koje ste stavili, znate, dosta često se sada u javnosti govori o tome da je treći svjetski rat, novi hladni rat i generalno poredak kao takav da prolazi kroz jednu dubinsku krizu i onda kad malo pažljivije pogledate te narative, vidite da recimo konkretno kad je riječ o samom pojmu poretka, različitim ljudima to znači različite stvari. Međunarodni poredak kao pojam, da tu budemo sasvim jasni, znači skup pravila, normi i vrijednosti koje države same formuliraju, artikuliraju, dogovaraju da bi se njih pridržavali. U ovom poretku u kojem mi živimo, to se točno zna što znači liberalni međunarodni poredak. Znači, demokracija, ljudska prava, slobodna trgovina, vladavina prava, peaceful change, dakle da sporovi među državama se rješavaju mirnim putem, pregovorima, a ne silom. I kad pogledate te sasvim jasne principe i načela onoga što je poredak, vidite da danas većina država, poglavito velike sile, ne da ih se ne pridržavaju, nego ih i krše. Prema tome, mi kad govorimo o poretku danas, pitanje je da li uopće postoji poredak, jer u konačnici nemamo čak niti neki referentni status quo koji je bitan za poredak. Mi imamo ono što je pokojni Kissinger zvao revolucionarno stanje ili revolucionarna situacija. Dakle, jedan normativni i sigurnosni vakum u kojemu se sudaraju interesi, različite perspektive i različita proturječja i različite ideje. I to krše svi podjednako. Tu čak i Europska unija, koja je kulminacija liberalnog poretka, njegova lice i naličje na mikrorazini ga krši u određenim elementima. Tako da, ono što smo mi pratili od 2008. godine, tu agoniju poretka, koja
u posljednje 3 godine doživljava svojevrsni coup de grace sa pandemijom koja je još produbila proces deglobalizacije i završno sa ratom u Ukrajini, koji je otvorio niz problema, to mi u stvari imamo jedan vakum, jedan sigurnosni i normativni vakum u kojemu se sada preslaguju karte. U 2024. godini neće doći do rješenja dosta tih kriza, to je još uvijek uravnoteživanje gdje mi tek onda trebamo početi razmišljati u kakav poredak idemo i kakav će biti tip poredaka, koja će biti ta norma, ili kako se to u pandemiji skovalo, novo normalno. Što je to novo normalno u što mi idemo? To više liberalizam neće biti. U onom smislu kojega je podupirao unipolarni moment od 90-ih na ovamo. Rat u Ukrajini je otvorio niz pitanja u tom smislu. Sigurnosna pitanja su najočitija. I tu negdje je što upliv Rusije bio na neki indirektan način prisutan, a negdje i nije, ali postoje žarišta u kojima je potpis Rusije. To možete vidjeti, recimo, jako je znakovito da u vrijeme održavanja Afričkog samita u Sankt Petersburgu vrlo brzo pratimo takozvanu sezonu državnih udara u Africi. Mi znamo da je, recimo, postoje ozbiljna veza Moskve i onoga što se dogodilo u Maliju. Ne svugdje, ali recimo u Maliju da. Recimo Gabon, udar u Gabonu nije nužno imao veze s tim. Sjever Kosova, apsolutno. Za sjever Kosova se zna da je ta kriza otvorena upravo u vrijeme nakon što su Rusi pretrpjeli onaj težak gubitak 2022. godine i da je Wagner prisutan tamo i to kulminira sa Banjskom i treba vidjeti 22. godine hoće li se taj front otvoriti. Kao što sam rekao, nisu sva žarišta otvorena ili indirektno otvorena od strane Rusije. Recimo Izrael, Hamas nije. To je posebna priča koja ima više veze sa pokušajem da se, ajmo reći, osujeti sudbinski sporazum između Izraela i Saudijske Arabije. Ono što nas u 24. godini potencijalno kao velika žarišta očekuje, to je recimo rat Etiopije, to jest invazija Etiopije na Eritreju. I to je nešto što je zabrinjavajuće. Etiopija zbog svog geopolitičkog položaja i svakoga sebe drži geografskim zarobljenikom i već otvoreno se govori da bi krenula na Eritreju, što bi moglo uzrokovati još jedan ciklus nasilja u tom dijelu svijeta koji je geopolitički vazan, jer to je naravno indijska ruta koja vodi ka Europi, jedan bitan opskrbni lanac. A ako ne dođe ni do tog rata, imamo onaj drugi problem, to je problem brane njihove, gdje ako pokrenu branu koja je nedavno izgrađena, još je Sadat 70. godina bio rekao, ako Etiopljani otvore branu, mi nećemo pomriti u Egiptu, mi ćemo pomriti u Etiopiji, odnosno ići će u rat tamo. Tako da imamo cijeli niz žarišta koji otvori ovaj front. Međutim, to su čisto sigurnosne stvari, sigurnosni problemi koji su svi, kako bi rekao, lokalizirani. I zato ovaj kliše koji je ušao u naš jezik, to je Treći svjetski rat, nema smisla. Treći svjetski rat je naprosto, ako se strogo uzme definicija onoga što je svjetski rat, on u sadašnjoj strukturi svijeta, on naprosto ne postoje strukturalni uvjeti koji podupirali svjetski rat, nego to su više ograničena nasilja, ograničeni konflikti koji po intenzitetu mogu biti gori nego što su bili svjetski ratovi. Kumulativno kad se uzmu. Jedna statistika lijepo o tome govori, primjerice da je u 22. godini u Ukrajini Rusija ispalila više granata nego od 42. do 45. U tom smislu da. Ali kad govorimo o ovom preslagivanju karata, to je nešto što se tiče Zapada, tu je ono gdje zapravo se poredak definitivno urušava ili je gotov. Tu možemo vidjeti jednu važnu stvar koja je izazvao rat u Ukrajini. Naime, rat u Ukrajini je ubrzao zelenu tranziciju. Zelena tranzicija i prelaz na ove obnovljive izvore energije i čistu tehnologiju je uglavnom sporo išao sve ove godine i to je bila uglavnom tema vezana za pitanje klimatskih promjena.
Nakon rata, nakon što je rat počeo, ta tema je postala isključivo sigurnosno pitanje, jer Rusija je jedna od glavnih svjetskih sila u smislu proizvodnje plina i nafte i tih važnih resursa za energetiku, i s obzirom što je ona to pretvorila u svoje oružje i ušla pod sankcije, države se naprosto više nisu mogle priuštiti takvu nestabilnost. I da taj progres u tranziciji ka zelenim tehnologijama apsolutno napreduje, možete naći u nizu podataka, recimo o međuvladinoj organizaciji, Međunarodna energetska agencija iz Pariza, koja je recimo pokazala neke podatke da je recimo solarna energija, industrija vezana za solarnu energiju u zadnjih 30 godina, koja postoji u zadnjih 30 godina, 40% cijele te industrije je izgrađeno u samo prvi godinu dana od početka invazije. Recimo do rata svaki 25. automobil je bio električni, danas je svaki 5. I tu dolazimo do onoga što je možda u pozadini ove sigurnosne krize u kojoj se trenutno nalazimo, jedan proces koji će odrediti buduća kretanja i buduće oblikovanje poretka. A to je konkretno američki zakon o kresanju inflacije, koji nema veze s inflacijom, nego ima isključivo veze i usmjerenje na američku tranziciju na zelenu tehnologiju. To su ogromne subvencije u milijardama za industriju, plus porezne olakšice, koje ono što rade da kradu, da potplaćuju i mame drugu industriju da dolazi u Europu. I što je u Ameriku, što je jako zanimljivo iz perspektive Europe, s obzirom da je Njemačka bila svo vrijeme optuživana zato što ne prestaje surađivati oko sjevernog toka, poslije da oni zapravo podupiru Putinovu agresiju, i kad je na kraju odustala od svog i žrtvovala zapravo svoju ekonomiju, onda je Europska unija ušla u situaciju da Mercedes, da BMW, Tesla i razne druge kompanije se počinju seliti u Ameriku. Sad, ono što će u 2024. godini biti, ja mislim, krajnje interesantno i presudno, vidjeti kakav će biti rezultat izbora. Rekli ste sami da je to zapravo super izborna godina i tu ćemo vidjeti u kojem smjeru će se kretati Amerika. Dakle, ako dođe Trump na vlast, što je malo vjerojatno, ali ako dođe na vlast, onda mislim tu nema dileme. On će to odmah, bez obzira što je to Kongres izglasao, on će iskoristiti pravo na executive action, on će poništiti taj zakon i to će, ajmo reći, biti loša vijest za čovječanstvo, jer Amerika neće biti predvodnica u zelenoj tranziciji, a neće doći možda onda do neto nule do 2050. godine, ali će biti dobra vijest za Japan, za Europu i za druge zemlje kojima je sada isključivo bitno da pređu da sprovedu tu tranziciju. Međutim, puno zanimljivije će biti ako demokrati zadrže Bijelu kuću. Jer onda će se postaviti tokom narednih godina i kroz čitavo zapravo desetljeće jedno važno pitanje. Kojim smjerom će oni održavati tu svoju industriju? Jedan način je da izgrade opskrbne lance za kritične sirovine koje im trebaju za tu industriju unutar Amerike i da se reindustrializiraju, to je otvaranje radnih mjesta, itd. To bi bilo zapravo da iskoristimo jednu staru kovanicu, građenje zelene ekonomije u jednoj zemlji. A to se ne zna koliko je to moguće, koliko je to pogodno za generalni plan tranzicije svijeta u kojem bi on trebao ići i koja će biti reakcija drugih zemalja, uzgled rečeno. Druga je mogućnost, dakle, što moraju raditi da diverzificiraju lance, da internacionaliziraju, da naprave trgovinske odnose, ali onda se postavlja pitanje od kud će nabavljati resurse. I tu dolazimo do ključne stvari. Zemlje koje naprosto su dio te jednadžbe su Kina i Rusija. I s njima će se morati surađivati. S Rusijom su indirektno u ratu, s Kinom su potencijalno u ratu. I tu dolazimo do tog jednog ključnog problema. Ja sad o Europi, Kini ne bi govorio, mislim da ćemo puno tu još govoriti, kasnije možemo kroz diskusiju pa da ne gubim vrijeme. Ja bih samo spomenuo jednu stvar za Europu i Europu čekaju izbori. Stvar je u tome da Europa
svoju geopolitičku poziciju, ova komisija koja je sad bila se zove geopolitičkom komisijom, da li će nova biti geopolitička, mislim da je to nužno za Europa, transatlantsko savezništvo i to što je nakon iskustva sa Trumpom Biden bio obećao se nije ostvarilo. On je urušio liberalni poredak u smislu da, što sam spominjao, zakon o suzbijanju inflacije, mislim direktno protiv pravila Svjetske trgovinske organizacije. Na istoku je rat i jedino što je ostalo u Europi je da se proširi na Afriku, a u Africi je bila sezona državnih udara i to će biti veliki problem za Europu, gdje da se pozicionira i kako da gradi svoju budućnost. Ja ne znam koliko još imam vremena, jer sam... Mislim da bi mogli tu sad zaključiti, zapravo preći na Ivanu i zapravo sagleda tu situaciju u kojoj se mi nalazimo. I zapravo mi kao Hrvatska, kao članica Europske unije, članica NATO-a, ali Europska unija sa sigurnosnim izazovom na istočnoj strani, potencijalnim križnim žarištima na jugoistočnoj strani, i u cijeloj toj situaciji gdje nas je nekako pritišće cijela ta priča, odnosno recimo gubitak infrastrukture koji je do sada omogućavao jeftine energente, pa se okrećemo još snažnije prema zelenim tehnologijama, a s druge strane SAD, kao što ste spomenuli, zakon o suzbijanju inflacije nam baš isto tako neće pomoći u tome. Dakle, imamo problema sa svih strana. Moje pitanje je kako vi vidite europsku vanjsku politiku u 2024. godini i hoće li ona biti geopolitička samo u imenu ili... U ladici na poslu sam danas našla na Economistov pregled iduće godine iz 2019. U njemu nije bilo nikakvog teksta o globalnoj pandemiji ili nečemu sličnom. Tako da te neke prekognicističke opcije, živimo u takvom svijetu gdje ovi nekakvi vanjski faktori, da ne kažem crni labudovi, se pojavljuju i akceleriraju. Pa bih možda nadovezala ono što je Pero rekao, jer ću te citirati. Dakle, ovo da je agonija poretka koja traje do 2008. i do 2024. na ovaj ili onaj način očekujemo nekako ujednačavanje. Ja mislim da je u geopolitičkom smislu pitanje s kojim je Petar počeo, dakle vrijednosti i demokracije, za Europu kao kontinent i ono što ona pokušava definirati kao svoj geopolitički prioritet, ključan problem i ključno polje na kojem će Europa pasti. Ja sam cijeli svoj život bila optimist i ja radim na tome da promoviramo to što je bio nekad znan kao taj liberalni demokratski poredak. Međutim, ono što se događa u ostatku svijeta i onaj konstrukt u kojem mi živimo danas, koji udara ne samo u ono što se događa u stvarnosti, nego u kognitivno u ljudima, je nešto što će uz tehnologiju biti ključan nositelj te promjene prema tom novom poretku. Možda da skratim. 30.9. prošle godine Vladimir Putin održao je govor kada je priveo u Kremlj četvoricu guvernera ovih anektiranih istočnih ukrajinskih pokrajina. I Vladimir Putin je tada u svom govoru pričao o kolonijalizmu, pričao o globalnom jugu kao novom spasitelju i novom kreatoru tog novog svjetskog poretka, pričao je o zloj rodnoj ideologiji, pričao je 90% svog govora o svemu, samo ne o aneksiji 4 istočne ukrajinske pokrajine. Dakle, ja mislim da je za Europu u izbornoj godini, Europu koja se nalazi među tih 70 ostalih svjetskih država koje biraju iduće godine, dakle 4,5 milijarde ljudi nikad više u povijesti izlazi na biralište, za Europu će biti ključno kakva će savezništva se graditi nakon izbora u lipnju. Ono što sada vidimo jest da po nacionalnim izborima koji su držani 2023. raste radikalna desnica.
Ako igdje čujete tu tezu, a da raste radikalna ljevica, ne raste. Raste radikalna desnica. Radikalna desnica jača u velikim i u malim europskim državama. Po meni je velika zabrinutost ono što se događa u Njemačkoj. A to je da AfD galopira prema prvom mjestu, da je u Austriji je desnica u zadnjih godinu dana na svim istraživanjima javnog mjesta mijenja na prvom mjestu, da sasvim sigurno kad Macron ode s vlasti Francuska dobiva prvu desničarsku predsjednicu. To je fundamentalno pitanje za taj poredak koji mi u Europi čujemo, ovo što je Petar spomenuo, poredak koji je građen nakon Drugog svjetskog rata, na nekim vrijednostima i na nekom ne koji se njegovao u europskom javnom prostoru. Europa danas u svoju suštinu uzima i retorike i politike desnice. Ono što smo gledali 2015. sa migrantskom krizom danas je, dakle, ušlo u mainstream. Orban nije aberacija, Orban je postao fundament Europe, kao što vidimo po onome što se evo danas događa u Europskom vijeću i sinoćnim odlukom da se, dakle, odmrzne 10 milijardi, jer eto tako upravo je Orban donio zakon o zaštiti mađarskog suvereniteta, koji je u stvari Orbanov zakon o stranim agentima. Tako da ja mislim da je ključan problem za Europu i za njenu geopolitiku u budućnosti kako će biti rezultat tih izbora. Prije 2 tjedna u Firenci su se okupili identitarijanci, dakle ID stranka identiteta koji su Salvini, Le Pen, Geert Wilders koji je, kao što smo vidjeli, najjači na izborima u Nizozemskoj, AfD, i pozvali su evropske pučane da shvate koja je prava strana povijesti i da u lipnju, ako oni dobiju toliko puno glasova, sa ECR-om naprave većinu u Europskom parlamentu. Dakle, teško je predvidjeti rezultate izbora. Politika je ono što znamo da jest, ali ja mislim da je za Europu fundamentalno pitanje da li će ona biti Europa i kakva će biti ta Europa koja će u nekoj konačnici morati sjesti za stol s Putinom. Rat u Ukrajini je evropski rat i, dakle, kao što su se vodili 2 kruga pregovora iz Minska, kao što je bio normandijski proces, dakle, to su sjedili ti lideri Francuske i Njemačke. Ko će biti lideri Francuske i Njemačke za pregovore o budućnosti Ukrajine i budućnosti Europe pitanje? Kada danas ili sutra ili vikend Ukrajina dobije ili ne dobije poziv za članstvo, ja pitam sve moje kolege u Europi i one koji zagovaraju članstvo Ukrajine u NATO, ko je Ukrajina? Jer Ukrajina nema veliki dio sebe pod nadzorom Kijeva i možemo se vratiti ne tako davno u našu povijest i to kako su se stvari tu odvijale, da se čekalo, dok jedna država bude potpuno u svom teritorijalnom integritetu i suverenitetu da može početi pregovore za članstvo u jednoj međunarodnoj organizaciji kao što je Europska unija ili NATO. Dakle, to je wishful thinking i mislim da je za prostor Europe i za nekakav, da tako kažem, integritet toga što je europska ideja, sad su svima puna usta proširenja, jer to sad postao nekakav buzzword, dakle, Junckerova komisija je bila antikomisija za proširenje, ovo je kao neka geopolitička u kojoj se kao artikuliralo da je proširenje kao jedna od strateških politika Europske unije. A mi u našem bližem susjedstvu, takozvanom Zapadnom Balkanu, nismo uspjeli ući jednu državu od ni pola milijuna, a zove se Crna Gora. Dakle, to je nešto onako nama neposredno blizu, možda je opipljivo i jasno, da bi shvatili što je u stvari tu na vagi u toj idućoj godini. Petar se dotaknuo naravno Afrike za tu vanjsku politiku koju bi Europska unija trebala stvarati, ako je uopće moguće da je stvori, jer za to i za nekakav drugačiji stav i za drugačiju politiku mora doći do promjene temeljnog ugovora, a za to, kao što vidimo, nema baš isto tako puno interesenata.
tako brzo, a stvari se događaju jako brzo. Pitanje je, dakle, može li Europa nastaviti sa narativom koji savršeno igra na onaj koji Putin pokušava stvoriti za novi svijet, a to je da smo mi vrt, rajski vrt, a da je ostatak svijeta džungla, kao što je rekao Josep Borrell. Ja mislim da to u Europi u ovom kontekstu nikako ne ide u korist, jer Europa je država koja prirodno mora gravitirati svom južnom susjedu, koji se zove Afrika, koji će do 2050 imati 1,5 milijardu ljudi mlađih od 30 godina. Mi smo kontinent koji stari, mi smo kontinent koji u ovom kontekstu može donositi i legislativu o umjetnoj inteligenciji i legislativu o rijetkim zemljama, i Ursula von der Leyen može ići i kod Alijeva po plin i kod Gabriela Borića po litij u Čile. Međutim, mi nemamo mogućnosti i za proizvodnju i za dugotrajnost te tranzicije, ponavljam, bez Rusije, bez Kine, a možda i imamo, da imamo tu Afriku. Međutim, sjever Afrike, arapski sjever Afrike, znamo kakav naš je odnos prema onom što se događa, recimo ne moramo ići dalje od Libije, a s druge strane destabilizirani Sahel, pučevima koje je Petar spomenuo, i svime onim destabilizacijskim od, ne znam, demografski rastuće i propulzivne Nigerije koja postaje država brojnija od Sjedinjenih Američkih Država, do ovog što se događa od jedne do druge obale. To su stvari koje su nama užasno bitne, kao i cijela priča Bliskog istoka sve do Afganistana, koji je pušten za Bidenove administracije, i taj nekakav lažni strah, još što ćemo ako dođe taj Trump, došao ili ne došao. Ja mislim da je Amerika u problemu i da ne dođe, jer je tako otrovana i polarizirana atmosfera da oni bez obzira i na IRA i na sve ove Bidenomics koji se želi pozicionirati kao taj samodostatni američki bastion za budućnost, njim ne ide u korist u konačnici, jer će ova fina prašina, zvana demokracija, zvana svakodnevni život, zvana međusobni odnosi među ljudima, uništiti sve ono što smo mi nekad znali ako se ovako nastavi. Ja zaista mislim da je priča o stvaranju novog narativa, o ovom ujednačavanju koje Petar spominje, nešto o čemu mi kao Europa mora razmišljati. Ja mislim da je Europa, koja dalje se ne može pomiriti sa svojom kolonijalnom prošlošću u današnjoj geopolitičkoj utakmici, ne može ni stvoriti novi narativ. I za 24. i za dalje, a sad ćemo čuti ovo, koliko nam je bitna i ova strana svijeta, nisam htjela ni dotaknuti, premda ovo sve ima jako veze s njom. Hvala Ivana. Ja ću odmah vama prepustiti riječ, ali možda sa ovako provokativnim pitanjima, onda ta samodostatnost postala neka nova popularna strategija svima, jer se svima očito sužava prostor koji je ranije bio puno širi u smislu ekonomskih interakcija, veće suradnje koja je postojala u ranijem periodu, a danas svjedočimo zapravo ekonomiji kao i nekom instrumentu politike u međunarodnim odnosima. Puštam riječ Zorana.
ograničavati po pravilima, recimo Evropske unije, kao što je sad Evropska unija donijela svoje, ili bilo koga drugoga. Kina će o tome odlučivati sam. Ono što će biti interesantno jest, odnosno ono što je unutar svih ovih načela po kojima se postojeći svjetski poredak definirao do sada, Kina inzistira na pravu na rast i na tome da nitko nema pravo nikoga ograničavati u rastu. To je upravo ono što Amerika pokušava u odnosu na Kinu. Pokušava joj zaustaviti rast na taj način što joj zabranjuje pristup mikročipovima. Amerika je uspjela napraviti cijelu koaliciju, tako da gotovo nijedna zemlja ne izvozi opremu za proizvodnju tih mikročipova. Međutim, onda se odjedanputa pojavi novi Huawei mobitel koji ima mikročip za koji nitko nije znao da je Kina u stanju proizvesti, od, čini mi se, 7 nanometara. Dakle, to je odjedanputa skok koji nije nitko očekivao i nije znao odakle dolazi. I onda se apsolutno svi koncentriraju na analizu kako je Kina do toga došla, je li to njen samostalni razvoj ili je to netko ipak prodao, što će se događati sad sve više i čim dalje na sve važnijim poljima. Sve to naravno ne mora značiti da će se Kina izvući iz ovih problema u kojima je trenutačno, zbog toga što je veliki problem dobiti jednu novu ideju, inovativnu u preokretanju smjera razvoja u sustavu kao što je kineski, u kojem je toliko sve koncentrirano u rukama jednog čovjeka. Xi Jinping je sada do te mjere sve stavio pod svoju vlast i pod svoju kontrolu, da je veliko pitanje koliko se uopće ta kineska stabilnost može održati, s obzirom da svaki puta kada se to u Kini događalo, kada je jedan čovjek bio toliko odlučujući, uvijek je međufrakcijska, odnosno unutarpartijska, ta frakcijska oporba bila iznimno jaka i taj izazov je bio vrlo, vrlo ozbiljan. U vrijeme Mao Tse-tunga je on doveo do toga da Mao pokrene kulturnu revoluciju, da bi tu oporbu sklonio na stranu. U vrijeme Deng Xiaopinga smo imali Tiananmenski masakr iz istog razloga i sada je pitanje što će se dogoditi kada se svi ti glasovi koji unutar partije govore protiv Xi Jinpinga počnu dolaziti glasno. Što će Xi napraviti? I tu je jedina mala opasnost od toga da bi Xi mogao pokrenuti prije vremena nekakvu vojnu akciju, i to ne na Tajvan, u Južno-Kineskom moru. U 24. godini Kina će najprije 13. siječnja čekati izbore na Tajvanu. Tajvan je dakako jedna od najvrelijih točaka, potencijalno najvrelijih točaka sukoba, jer ukoliko Tajvan napravi jedan korak ka oficijalnom proglašenju neovisnosti, Kina će vojno intervenirati. I onda ne znamo što se dalje može dogoditi. Da li će Amerika ući, je veliko pitanje, ali da će Japan tu vojno odmah reagirati, to je sasvim sigurno. No, to se po svojoj prilici neće dogoditi. Sve projekcije za tajvanske izbore su da će novi predsjednik biti sadašnji potpredsjednik Lai Ching-te, koji je iz ove iste stranke Demokratsko-progresivne partije, koja u svom statutu ima oficijalno proglašenje neovisnosti otoka Tajvan, odnosno Republike Tajvan, koja se sad zove Republika Kina, ali ta stranka planira i to ime promijeniti. Međutim, ta se stranka isto tako negdje suočila sa stvarnošću i status kojim se čini najprimjerenijom opcijom, tim prije što većina tajvanskih birača bira status quo. Tajvanci ne žele zapravo nikakav oružani sukob i nikakav rat, pa ni za svoju neovisnost, jer znaju da takav rat ne mogu dobiti. Tajvan nam treba biti jedan vrlo interesantan primjer za promatranje, jer je to država koja je najnepriznatija država na svijetu. Trenutačno ju priznaje, čini mi se, samo 10
država i to uglavnom afričkih i nešto malo u Srednjoj Americi. Međutim, Tajvan nije članica niti jedne međunarodne multilateralne organizacije. Jednostavno zato što mu Kina to ne dozvoljava. A opet je jedna od najjačih ekonomija Azije i vrlo bitna ekonomija svijeta. Tako da je to zanimljivo. Povrh toga je jedna vrlo zrela demokracija, jedna od najzrelijih u Aziji. Zbog toga bi bilo dosta dobro da i Europa ima nekakvo stajalište o Tajvanu koje bi bilo realističnije nego što je sada, da to ne bude stajalište koje se odnosi na Kinu, nego koje se odnosi na Tajvan kao Tajvan. Što se tiče dalje, naravno imamo još 2 izbora koje su Kini bitna. Jedno su izbori u Indiji, koji će se odvijati na proljeće u jednom dugom periodu, zato što indijski izbori nisu jedan dan, nego traju dulje, i gdje se očekuje da će Narendra Modi ponovno pobijediti, odnosno njegova BJP, i da će on nastaviti biti premijer sa vrlo jasnom tendencijom skretanja u autoritarizam, što s jedne strane je mali ideološki trijumf Kine, ali s druge strane naravno dovodi i to rivalstvo između Kine i Indije na jednu još višu razinu i možemo očekivati da će Kina i Indija biti vrlo zanimljiv dijalog sa povremenim sukobima koji sada traju na Himalajima oko neriješene te takozvane linije kontrole, odnosno granice koju nijedna ni druga zemlja ne priznaju, i taj odnos će biti silno interesantan, između ostalog i zbog toga što se sve veći dio kapitala iz Amerike i Europe koji je išao prema Kini, investicija, sada seli u Indiju. Biće interesantno vidjeti je li to održivo. Da li Indija sa infrastrukturom kakvu ima, ako je daleko iza kineske, može taj kapital udomiti onako kao što je Kina, i da li će rezultati biti jednaki. I naravno drugi izbori su američki. Kini je dosta bitno kako će se, ili najbitnije je kako će se američka vlada ponašati prema Kini. Ne vidi se velika razlika između jednih i drugih, jer Biden je naslijedio sve Trumpove tarife, sankcije i tako dalje i još dodao na njih, tako da je zapravo Bidenova politika prema Kini daleko oštrija i više sputavajuća nego što je bila Trumpova. Međutim, i tu se Kina ne može još odlučiti što bi više volila, da li da dođu republikanci ili da ostanu demokrati na vlasti. Međutim, ono što je očito je da Kina pokušava uspostaviti dijalog. Xi Jinping je vrlo rado išao u San Francisco na susret s Bidenom, i isto tako će biti vrlo bitno u idućoj godini hoće li Amerika ostaviti ta vrata otvorena za nastavak dijaloga koji je vrlo bitan i zbog toga što treba rješavati gospodarske probleme svijeta i zbog toga što treba rješavati žarišta poput Bliskog istoka na kojima se sve više čini da sama Amerika nije u stanju ukoliko neće imati pomoć i od neke druge sile, a Kina je tu najvjerojatniji i najbolji kandidat. Europa prema Kini mora konačno odlučiti što hoće. To je veliki problem. Europska unija Kini neprestano šalje dvojake signale i zbunjuje je sa svojim novim riječima. Pa sad već Kina je naučila decoupling, sad dolazi de-risking. I Kinezi pokušavaju razumjeti što vi zapravo hoćete reći. Je li to ista riječ ili su to različite riječi? Je li to de-risking, znači ulazimo s vama u biznis ali s manje rizika, znači da držite figu u džepu ili kako to sada izgleda. Kina je vrlo zainteresirana naravno za nastavak gospodarske prije svega suradnje, a onda i tehnološke s Europom, pri čemu trebamo imati na umu da je Kina bila veliki investitor u Europsku uniju, baš zbog toga što je zainteresirana za
nove tehnologije i onda je ulagala i kupovala kompanije u Europi koje su je bile izvor tih novih tehnologija ili na kojima je mogla svoje tehnologije isprobavati na jednom razvijenom zapadnom tržištu. I Kina će biti otvorena za suradnju sa Europom na svakom polju, ali naravno pod određenim uvjetima koje će biti kineski uvjeti, a to je nemojte nam pričati o ljudskim pravima u Xinjiangu, nemojte nam govoriti o tome tko bere pamuk u Xinjiangu, nemojte nam govoriti o Tibetu, nažalost Europu to više uopće niti ne interesira, a drugo, odlučite se što točno hoćete od nas. I to se možemo nadati da će Europa u jednom trenutku napraviti. Naravno, Kinezi stalno poručuju probajte govoriti jednim glasom i neposredno prije nedavnog samita Europske unije i Kine koji je održan u Pekingu, bilo je komentara iz europskih autora koji su pozivali Europljane da u Pekingu predstavljaju federaciju, a ne skupinu 27 raštrkanih zemalja. To je naravno sada pitanje, je li to u interesu Europske unije ili nije, da se počne ponašati u jednome glasu ili ne, ali što se Kineza tiče, da, oni bi voljeli imati jedan broj telefona koji mogu nazvati i onda sa nekim prodiskutirati o problemima koji ih muče. Još jedno samo pitanje hoću postaviti, odnosno o njemu reći par riječi, a to je da kineski veliki pokušaj, velika ambicija i tu će biti također u rivalstvu s Indijom stati na čelo takozvanog globalnog juga. Prije svega, da li uopće postoji globalni jug i što to jest? To je vrlo zanimljivo pitanje. Kina to doživljava na svoj način i zapravo je stalo da u tu kategoriju globalnog juga uvuče će više zemalja koje imaju određene razvojne probleme i kojima se onda u suradnji s Kinom mogu otvoriti putovi za bolji i brži rast. No, sa tim globalnim jugom ćemo vidjeti što će se i kako će, na koji način će Kina s jedne strane to koristiti, s druge strane to manipulirati. Vidjeli smo da G77 nije baš ne znam kako uspio, ali Kina to sada proširuje i naravno još uvijek se na taj globalni rast Kina oslanja unutar Ujedinjenih naroda i još uvijek unutar multilateralnih organizacija koje sada postoje. Ukratko, Kina za sada ostaje u 24. godini sasvim sigurno, a vjerojatno i još jedan niz godina dalje, ostaje sila koja želi revidirati postojeći globalni poredak, a ne rušiti. Ona nije sila koja želi to srušiti pa sad napraviti novi u kojemu će ona dominirati, ona ga želi revidirati i kineski cilj koji ćemo vidjeti možda malo još jasnije u sljedećoj godini jest izrasti u silu koja je ravnopravna sa ostalim velesilama, prije svega Sjedinjenim Američkim Državama i to ne samo nominalno, pa sad se mi potačujemo po ramenu i kažemo ne bi, da vi ste ravnopravni, nego i u svom učešću kineskog juana, kineske valute u svjetskoj trgovini, u rezervama i tako dalje. Do te ravnopravnosti je Kina daleko i ona je toga svjesna, međutim radit će na tome. Dakle, sve što će Kina raditi će u tom smjeru i to neće biti rušilački, nego će biti više pokušaj da se ugura u taj prvi red za koji misli da postoji mjesto za nju. Hvala puno, Zorana. Možemo opet krenuti iznova novi krug. Govorili ste o dobri smo s vremenom. Imamo vremena, mislim, za jedan krug pitanja, eventualno još i vaših dodatnih pitanja ako ih imate, pa ćemo onda otvoriti diskusiju za publiku. Spominjali ste znači, lokalna neka krizna žarišta kao probleme, što je sa velikim globalnim pitanjima poput
pitanja klimatskih promjena, proliferacije nuklearnog naoružanja. Kako će se u ovakvim odnosima i u ovakvom multipolarnom svijetu zapravo odvijati odnosi u tom pogledu i da li i tu nećemo moći postići nekakav značajni dogovor i dalje ili vidite nešto drugo u nadolazećem periodu? Pa, prvo što se klimatskih promjena tiče, to je, mislim, to je ta jedna paradoks da se treba dogoditi rat u Ukrajini da se nešto pokrene. A što se tiče proliferacije oružja i nekakvog pravnog ograničavanja, mislim, vrlo kratko, tu ima još zapravo jedna stvar, kibernetski prostor, umjetna inteligencija i takve stvari. Vrlo kratko, poredak je u nekakvom normativnom smislu sad trenutno u toj jednoj tranziciji. I tu sad trenutno o tome govoriti je nemoguće, ali kada se počnu kristalizirati neki novi obrisi, nekih novih odnosa, poretka koji više neće biti liberalan, nego ono što Barry Buzan kaže, to će više biti koordinirani poredak u jednoj decentraliziranoj globalizaciji između različitih tipova regionalnih kapitalističkih sistema. U toj koordinaciji pokušat će se normativno urediti ti odnosi po pitanju svih ovih važnih globalnih tema, među ostalim recimo i zdravlje i tako dalje. Ono što, samo jedna stvar, ono što se ne smije nikako raditi, to je nikako se ne smije ići na ugovor o takvim stvarima i stvaranje ugovornih režima, jer to se neće nikad sprovesti. Norma i ono na čemu poredak počiva je na tome da države u svojim odnosima same počnu prihvaćati neka pravila kada shvate da je to u njihovoj koristi koliko u koristi onoga drugoga. A to zapravo znači samo jednu stvar, i to je ono što mi zapravo zaključio, ne trebamo gledati na Vijeće sigurnosti UN-a, jer ono je potpuno disfunkcionalno, i trebamo gledati na Opću skupštinu UN-a, tu još postoji neka nada. Ivana, vi ste od početka krenuli sa svojim pitanjima, pa ako imate neke pitanja za naše govornike, slobodno nemate. Dobro. Nemam, ja samo mogu dodati još jednu stvar koja u ovom priči o vrijednostima i vremenu. A to je pitanje, Petar je spomenuo Opću skupštinu UN-a, pitanje brojeva. Mi svjedočimo, ja bih volila da svjedočimo raspadu onoga što ja sam si napisala super na engleskom, old male politics world order. Old male politics world order. Nas je više, mi to nećemo doživjeti ove koje ovdje sjedimo, ovdje je puno mladih žena. I ja mislim da u ovom današnjem svijetu sile i svijetu straha i svijetu takve okrutnosti koja je za nas kao još uvijek biološka ta bića iz nekog starog doba, još se nismo ušla u nas ta tehnologija, da je krucijalno da se pokuša razmišljati o novim politikama koje izuzimaju silu, muški princip i okrutnost. I da se traži neka nova politička filozofija za neko novo doba, koja neće biti samo filozofija tehnološke budućnosti, nego dakle, novog ljudskog principa koji ja zaista mislim da neminovno mora biti ženski, jer je ovo sve o čemu smo pričali toliko ubitačno, da je moja poruka ovim mladim studentima, da razmišljate vi o tome također kao studenti, jer vidim, vi imate nekakvu pušku oko vrata. Koja je to puška? Ovo je Dragunov snajper, sovjetski. Zašto to tako? Pa kupio sam u Slovačkoj, sad sam nju htio pokazati. Dobro, dakle, djevojke, vi nemate snajper oko vrata. Tako da to je moja poruka još za kraj.
Zorana, vi ste se toliko svih ovih pitanja dotakli da ja sad baš nemam nekih dodatnih pitanja za vas, pa bih zapravo htio preći na pitanja publike. Dajte Zorani još jedan komentar za kraj. Naravno, ako imate još komentar za kraj, slobodno, ali mislim sve teme, dotakli ste se pregršt tema, tako da nemam nekih dodatnih pitanja. Evo, živam mikrofon. Evo, uzmi. Evo ga. Evo može. Moje pitanje zapravo ide svima troje, pa kogod želi neka odgovori, ovako je više generalne prirode. A to je recimo, općenito ste pričali o tom zapravo urušavanju nekog starog poretka, odnosno tog globaliziranog poretka. Sad mene zanima recimo, taj poredak je zapravo bio građen recimo upravo na tim nekim univerzalističkim vrijednostima, znači demokracija, isto tako intervencije i ovako generalno, znači bio je građen na tom liberalnom načelu. Sada recimo, ako se gradi taj novi poredak, mislim to više onako neko razmišljanje, postoje li neke nove vrijednosti na kojima bi on mogao biti izgrađen? Recimo imamo tu zapravo rusku možda koncepciju da se stvara taj poredak koji je utemeljen više onako na samoj moći i možda više na nekoj, ja bih rekao, neliberalnoj ideji, dok recimo Europa i dalje nije nikako formulirala, to ste komentirali, SAD isto zapravo ima više problema unutar sebe nego da može uopće formulirati neka nova ideju o tome svjetskom poretku. I sad, profesor Popović, vi ste spomenuli to da recimo Vijeće sigurnosti ne funkcionira, to recimo baš danas, mislim funkcionira, ali je zapravo ograničeno u svojoj funkcionalnosti jer najčešće nema konsenzusa. To recimo danas sam bio baš u recimo ambasadi Azerbajdžana gdje je njihov zapravo veleposlanik rekao da zapravo je problem u tome kako Zapad recimo, to možda isto komentirate, kako Zapad percipira sve da oni mogu raditi, a recimo kada drugi to rade, onda je problem. I to recimo, takva stvar, zašto se javljaju ti, to ste i vi, gospođo, rekli da postoje zapravo te tenzije za revizijom poretka. I sad, mene zanimaju kako bi te tenzije bile, tendencije za to reviziju poretka, jer ako se gleda te ruske, one zapravo neće odgovarati ako se gleda nama na zapadu. Tako da, onako više, možda teoretsko pitanje, pa sad ako imate ideju, slobodno. Evo ako mogu ja. Ovako prvo, a tu bi se nadovezao na ovo što je rekla kolegica Baković, jer to je jako bitno vezano za Kinu, da ona ne uzurpira i ne zlorabi poredak. Dakle, ovako, prvo jedna stvar koja se mora raščistiti. Poredak se može shvatiti u užem smislu i u širem smislu. U užem smislu mi imamo jedan te isti poredak od 45. godine. To je poredak gdje su jako apstraktno stavljena načela o povelju UN-a, o čuvanju sigurnosti i mira i suverenitet kao osnovni princip. U tom smislu je taj poredak nedodirljiv. To je jedino da propadne UN i da uđemo u prirodno stanje, onda možemo govoriti o nestanku međunarodnog poretka. Ali kao i Vestfalski poredak, on je nastao tamo 1648. godine, pa je trajao do Prvog svjetskog rata. Ali vi ne možete reći da je on u normativnom smislu isti. Vi ne možete reći da se rat percipira i tretira isto u 18. stoljeću i poslije iskustva s Napoleonom u 19. stoljeću. Zato je to stoljeće mira, jer je normativno drugčije prihvaćen. Poredak od 45. godine je isto imao potpuno, poredak nakon 45. godine ima dva prava. Ima pravo unutar blokova, liberalni međunarodni poredak, ovdje je ono što je najbolje, mislim, najvidljivije formulirao Brežnjev sa ograničenim suverenitetom i dalje, ali na globalnom razinu to je miroljubiva koegzistencija. Od 90. godina mi imamo liberalni poredak. I to sam htio reći da ovo, da se nadovežemo za Kinu. Mnogi autori danas govore da Kina uopće nije troublemaker, da tako kažem. Pa naravno, ona profitira od tog poretka. I naravno da ona ne želi remetiti poredak. To je jasno. Ali kakva je ona status quo orijentirana sila?
u poretku koji se zove liberalni međunarodni poredak. Kako može država, mislim, ako su po liberalnim pravilima recimo subvencioniranje i protekcionizam, to nije dozvoljeno, kako vi možete to spriječiti u državi gdje bankarski sistemi i firme su u državnom vlasništvu? Kako vi koje su to vrijednosti koje se, mislim, zajedno izvoze kroz jedan put, ako to nije upravo autoritarnost, ako to nije korupcija i tako dalje. Znači, on je samo poražavajući i za poredak i za sebe. U tom smislu. I to je dovelo naravno i do krize američkog poretka. I tu je recimo onaj John Ikenberry potpuno u krivu. On je 11. godine napisao onu knjigu Liberalni Leviatani, tamo je govorio liberalni poredak će ostati, on je stabilan. Ovo što mi sad imamo je samo kriza autoriteta Amerike. Nije istina, liberalni poredak je bio američki poredak. I nastao na temelju unipolarnosti. Sad nedavno u Financial Timesu je bilo ovo vezano za ove Bidenomics, i onda su govorili, on je izdao Reaganovu san o slobodnom tržištu, to je kraj Amerike, ona se vraća u protekcionizam. Nije istina, taj Reagan je bio najveći neprijatelj slobodnog tržišta. James Baker je rekao da je on uveo više protekcionističkih mjera i subvencija nego sve poslijeratne američke vlade zajedno. I da bi se stvorio poredak, recimo imate jednu svjetsku trgovinsku organizaciju koja je sada na izdisaju zahvaljujući američke, gdje je ovaj Bidenov zakon potpuno u suprotnosti sa pravilima svjetske trgovinske organizacije, ali koja se zna zašto je nastala. Zato jer u unipolarnom momentu, da ne budete optuženi ko imperija, morate disperzirati moć i stvoriti institucionalni okvir za druge da unutra surađuju i vaša možda bude sakrivena kroz takvu instituciju. Zbog strukturalnih razloga kad se povlačite, ta institucija više nema smisla. I to je kraj liberalnog poretka. A što se tiče ovih stvari vezano za to kakve će se vrijednosti formulirati u kasnim vremenima, to je sad pitanje tehnološke generacije, to je pitanje Z generacije koja je najasocijalnija ikada. To je, ja se slažem i poštujem sve ovo muško-žensko, ali ima jedna stvar, nije bitno je muško-žensko na kraju krajeva. Sve države danas, nakon ovoga progresa koji se od 17. prosvjetiteljskog projekta do danas i širenja moderne na cijeli svijet ispuhao, mi idemo u vizije prošlosti. I to su vizije koje će formulirati nove odnose. U Americi se jedna i druga strana zapravo bore za... propagira tehnologija i oni koji su vlasnici tehnologije, dobro, to je ključan problem. Ali recimo u Americi vizije koje se nude su vizije Amerike iz 50. godine. Bilo da je America First ili bilo demokratski Eisenhowerovska Amerika. U Kini je većina stvari vezana za nepravde iz 19. stoljeća. Putin je u ratu da bi ispravio povijesne nepravde Lenjina. I na kraju ovo nije prvi rat u kojem Rusija ušla, ovo je 9. rat koji ona vodi da bi to riješila. Britanija je izašla iz Europe zato jer ima san o imperiji koja je nekad bio. Eto tako samo to. Pa evo da jedno od pitanja koje Kina želi popraviti je pitanje sigurnosti. Kina inzistira na tome da ne treba apsolutna sigurnost biti načelo koje vodi, koje je na prvome mjestu. I utoliko Kina ima zajednički jezik s Putinom i sa Rusijom, iako niti napad na Ukrajinu, niti povrijeda teritorijalnog integriteta i državnog suvereniteta ni na koji način ne odgovara Kini, niti ne samo da ne odgovara, ona nikada nije prihvatila to i nikada nije dala podršku Putinu, bez obzira što se Xi Jinping i Putin tu i tamo zagrle i daju Zapadu do znanja da mogu biti skupa. Ali ono što im je zajedničko jest pitanje NATO-a. I kada je završen hladni rat, uvjetno rečeno, ali kada je hladni rat proglašen gotovim, Kina je postavila pitanje čemu uopće NATO, zašto se ne bi rasformirao NATO. Pa je onda bilo riječi da NATO više neće biti prvenstveno vojna nego politička organizacija, pa se ispostavilo da to uopće nije tako. I ono što Kina želi utvrditi jeste
što vi zapravo hoćete. Jel vi sada imate namjeru skroz sa Atlantika doći na Pacifik, pa zaokružiti zemlju i NATO postati organizacija koja gleda što Kina radi, i to nikako neće prihvatiti. Dakle, Kina želi napraviti neku drugu formulu sigurnosti i ona daje svoj prijedlog, ali ne vidim baš da se na to za to ima bilo čije uši otvorene, tako da će to biti vjerojatno dosta veliki problem. A što se tiče vrijednosti, ima jedan esej koji je dosta dobro to primijetio, da što je više demokracija u problemu, to se više vraća civilizacija i civilizacijske identitetske odrednice država. Kina je samu sebe već proglasila civilization state, dakle civilizacijskom državom koja se temelji na civilizaciji koja je konfucijansko, povijesna i tako dalje. I to vidimo sada da Indija ide intenzivno u to, s tim da je naravno pitanje kako će se to dalje razvijati pitanje koje se mora konkretno postaviti jest hoće li Indija ostati sekularna država, što pod Modijem je jako teško vjerovati, i da li je Kina da uopće sekularna država s obzirom da ima komunističku partiju na vlasti koja je svojevrsna vjera, koja je svojevrsno nešto u što se mora vjerovati. Tako da su, vrlo ozbiljno pitanje vrijednosti i ono što će se isto tako postavljati dalje jeste koliko će demografski problemi određivati vrijednosti, uključujući probleme, odnosno pitanje koje je Ivana postavila, da li će se status žena i ravnopravnosti žena u društvu s demografskim problemima poboljšati ili pogoršati? Poboljšati ili pogoršati. To ćemo tek vidjeti. U svakom slučaju i Kina će tu biti jedan vrlo zanimljivi laboratorij, vidjet ćemo kako će to tamo izgledati, jer uspjela je napraviti jedan veliki neuspjeh, a to je da je počela stariti daleko prije nego što se obogatila i sada namjesto tlačenja žena da ne smiju imati djecu, jure ih da imaju djecu, samo što to sad ne funkcionira tako. Možete zabraniti nemati djecu, uključivo i prisilnim pobačajima i sterilizacijama i svim strahotama koje su Kinezi radili, ali natjerati ženu da ima djecu, to baš i ne ide. Tako da i tu ćemo se vidjeti da li će se tu sada promaknuti taj feministički ili ne feministički, nego naprosto ženski položaj, ili će doći negdje u još goru situaciju. Ja bi samo možda se osvrnula na ovo što si ti rekao kao odgovor ili možda stavila u fundament, samo da onda i ja odgovorim pa ćemo drugo pitanje. To je o dizajnu politike kao dizajnu tehnologije. Dakle, u tom smislu govorim o ovom principu, jer ako se spomenuo novu generaciju, ovu sadašnju, ajmo reći, sve, i alfa i što nas sve čeka, dakle, mi imamo pitanje danas utjecaja te tehnologije na društvo koje je drugačije nego do sada, jer ta tehnologija je imala disruptivnu ulogu u demokracijama, u ovom periodu kojeg smo gledali od 2016. do danas. A ono što sada vidimo i na koji način ona dizajnira novu generaciju je TikTok, vis-a-vis ovog tvog čemu služi jedan pojas, jedan put, i da nije to samo tek tako, nego da se nekakve ideje šire svim onim što Kina donosi. I ja bi samo u tom smislu spomenula ne u regulaciju evropsku AI-a, nego krucijalnu stvar o kojoj se mora pričati sa Big Techom, a to je da se mora regulirati dizajn tehnologije, da sam dizajn tehnologije mora razmišljati o toj socijalnoj komponenti s obzirom da se o njemu nije u startu, kad je samo bilo sve u te krugovima pričano, dakle koliko je ona važna za društva i za budućnost i to je nešto o čemu mi moramo misliti kao taj mali prirepak i u tom smislu sam također razmišljala, ako mi sada gledamo da je vlasnik Exa najmoćniji čovjek na svijetu
najbogatiji čovjek na svijetu, novac za kupnju, to jest za tu makinaciju za koju dan danas ne znamo šta se to desilo. Dakle, dva najveća financijera preuzimanja Exa su Katar i Saudijska Arabija. Pa nije ni čudo da imamo vlasnika tehnološke kompanije, dakle, koji aktivno promovira autoritarne ideje. To Zuckerberg nikad nije radio. Zuckerberga su manipulirali njegovu tehnologiju drugi, pa je on se posipao pepelom. Ovo je potpuno drugačija situacija. Imamo njega kao jednog protagonista tog tek autoritarnog kapitalizma i imamo s druge strane TikTok kao najutjecajniju tehnologiju na minds of young people for the future. I to je veliki problem. Sam vidio da tu sa ove strane imamo pitanja, ali kako vi ste odustali sad od pitanja. Dobro, onda ovdje može mikrofon, molim vas. Evo, ja bih iskoristio priliku pa pitao nešto što nemam često priliku čuti, nisam previše našao. Mene zanima Kina, mislim, za kogod mi je ova tema bliža, ali ovo je prilika zanima. Mi Kinu dosta monolitno gledamo i uvijek o njoj pričamo dosta monolitno, a mislim Kina je 1,5 milijardu stanovnika. Mene zanima, imate li neke uvide, što se tamo događa, koji su trendovi, kako izgledaju mladi, kako regije reagiraju, koliko vidim, zemlja je jako regionalna, regije su drugačije. Regije imaju puno značaja u principu u toj politici, nekoj lokalne vlasti. Mladi su po društvenim mrežama, kažemo, jako nacionalistički, ali vidim da mladi pričaju mandarinski, stari pričaju, ne znam, puno je nekih, što se događa u toj Kini, a da mi odavde ne gledamo, mi promatramo to sve stvarno jako monolitno. Kao da je Kina jedna ši i to je to. Pa da, ne znam zašto gledamo monolitno, to mi nikad nije bilo jasno, zato što imamo dovoljno otvorene kanale da možemo imati informacije o Kini daleko šarolikije nego što ih zapravo hoćemo primati. Pa evo mogu reći da kada živite u Kini imate dojam da živite zapravo kao bilo gdje, u bilo kom društvu, recimo evropskom, sa svim slobodama, osim slobode da na internetu kritizirate Xi Jinpinga i to pošaljete na puno adresa. Možete privatno razgovarati što god hoćete, možete vjerovati ili ne vjerovati, mislim biti vjernik ili ne, možete otvoriti privatni biznis, možete biti LGBT, živjeti skupa, nemaju još uvijek zakon koji omogućava istospolne brakove, ali ne postoje zapravo velika ograničenja, ne postoje velike, ne osjećate u kineskom društvu, posebno među mlađom generacijom, ništa od onoga što mi kao kinesku državu percipiramo. To jeste partijski sustav prije svega, pa onda jednopartijska zemlja u kojoj nema pogovora o nekim stvarima, dakle ne možete ići ni na kakve demonstracije i prosvjedovati protiv partije Šija ili ne znam ni ja što. Međutim, ukoliko ne pretendirate imati takve slobode, takvu prava na to, sve drugo se čini prilično sličnim kao i svugdje drugdje. Ljudi žele živjeti čim bolje, vrlo su zainteresirani naravno za to da svaka godina bude bolja nego prethodna godina i povrh toga, naravno u Kini ćete posebno u velikim gradovima naći jako puno novaca. Ljudi imaju dosta novaca. Ono što je sad veliki problem je da s obzirom na ovo veliko usporavanje gospodarskog rasta, nezaposlenost među mladima je vrlo visoka. To nije isključivo kineski problem, to je problem velikog dijela zemalja. Isto sam stvar slušala u Japanu, isto sam stvar slušala u Koreji, isto sam stvar slušala na Tajvanu.
Nezaposlenost među mladima je blizu 20%, mladima između 16 i 24 godine. I to je zbog toga što ne samo da nema posla, nego mladi ne žele. U Kini je jako dugo bilo uvjerenje da ako ste završili fakultet, imate fakultetsku diplomu, sasvim sigurno vas čeka nekakvi dobar posao od kojega ćete moći zaraditi dobru plaću. Onda se ispostavilo da to nije tako, da Kina izbacuje svake godine, odnosno evo, ove godine je izbacila preko 11 milijuna diplomiranih stručnjaka, ljudi sa fakultetskim diplomama, koji odjedanputa ne mogu naći posao, odnosno mogu naći posao, ali mogu naći posao, ne znam, u trgovinama ili ne znam nijak gdje, ali ne u svojoj struci i ne za plaću koja im omogućava da unajme iznimno skupi stan, da ne govorim dignu kredit da bi kupili stan koji košta u kineskim gradovima užasno puno. I sada imate problem sa mladima koji su deziluzionirani i koji odjedanputa nemaju više ono što je generacija njihovih roditelja imala, a to je nada. Kina se temeljila na toj nadi i nada je bila nešto što je vodila Kinu kroz svih ovih 40 godina. Evo upravo sada ovaj tjedan ćemo obilježiti 40 godina od trećeg plenuma 11. saziva Centralnog komiteta kada je Deng Xiaoping najavio reforme. I od tog trenutka kada je 78. godine najavio reforme, ne 35 godina, koliko bi me to godina? 45, matematika. Od tog trenutka, dakle, 4 decenije ili 4,5 decenije Kina ide gore. Sa jednim vizionarskom procjenom, ovo što je Petar malo prije rekao, kakva je Kina članica tog svjetskog poretka u kojoj ona ima državno vlasništvo, subvencionira i tako dalje. Deng je vizionarski tu vidio da zapravo veliki kapital ne voli slobodu i demokraciju i sve što se događa u Kini je Zapadu jako odgovaralo sve do skoro. I tu stvarno možemo u najmanju ruku podijeliti krivnju i odgovornost, ako ne reći, žao nam je, ali šta smo radili do sada s Kinom i zašto smo sve to dozvolili do sada. U cijelom tom razdoblju je Kina imala doista, u Kini postoji ta izreka koja kaže da se svake 3 godine događa sukob generacije. Jer se Kina tako brzo mijenja da svake 3 godine se generacija gore i dolje sukobe po svim svojim stajalištima, vrijednostima i tako dalje, ali su bile u jednome slične, a to je to htjenje da se živi bolje. Sad odjednom jedna gomila mladih, i to je čak izraz u kineskom jeziku, tamping, leže ravno, dakle ništa ne rade, sjede doma, ne rade ništa, imate čak pojavu da ih vlastiti roditelji upošljavaju i daju im novce kao plaću da bi, na primjer, odlazili kupovati hranu i tako dalje, ili da bi se brinuli o baki, djedu i tu se negdje život završava i to nije dobro i to je vrlo, vrlo opasno. Što ga tiče, imate daleko veći spektar svega mogućega, uključivo disidentske umjetnosti, iznimno jake akademske zajednice koja ima vrlo šarolika stajališta po svemu, da bismo o Kini uopće smjeli razmišljati kao nekakvom monolitu, tako da, i to govorim sada o hanskoj Kini, ovoj većinskoj, a da ne govorim kada odete u Xinjiang, kada odete na Tibet, kada odete naravno gore u Mongoliju, koja je unutarnju Mongoliju, to su sve silno zanimljive regije. I ovo što ste rekli što se tiče ovih regionalnih razlika, da, naravno, prije svega i taj narod na većinski Han je umjetni narod. Kina nije iz jednoga naroda, ona je
bila podijeljena u nekadanja kraljevstva, pa je 221. godine prije naše ere ujedinjena u carstvo i onda se tek u 1. stoljeću je imenovan taj narod koji je unutar, između dvije rijeke, između Žute i Jangcea. Različitosti među njima su i antropološke i kulturološke i kakve god hoćete, tako da dakako da postoje razlike, samo što u svemu imate jednu sličnost, a to je da je Kina je radila na tome da cijelu zemlju poveže infrastrukturama, prije svega željeznicama, brzim vlakovima koji svugdje dolaze jako u kratkom razdoblju i na taj način je nastavila ono što je Mao Tse-tung počeo, što je zapravo bilo strašno u tom trenutku, a to je ta unutarnja migracija. Da vi recimo, to se u vrijeme Mao Tse-tunga radilo po naređenju, ako ste, ne znam, inženjer, dobijete posao u unutarnjoj Mongoliji, 2000 km daleko od obitelji i niko vas ništa ne pita i možete se vratiti jednom u 2 godine vidjeti obitelj. A sada se radi na tome da vam je to omogućeno na taj način da možete tražiti posao bilo gdje u Kini i još uvijek nemate osjećaj da ste s tim otišli i nema vas više nikada. Dakle, ono što je Amerika nekada radila, to sada Kina, to je ta unutrašnja migracija se bitno povećala i na taj način se naravno postiže puno toga. Jel? Ja mislim da je ostalo vremena za još jedno pitanje. Jerko Vakotin, dobar dan, hvala Jerko Vakotin iz Tednih novosti. Ja bih imao 2 povezana pitanja. Prvo u prvom redu za Ivanu, poznam se dugo, pa ću biti na ti, a drugo zapravo svo 3 govornika. To je, spomenula si da si ipak optimista, ako se ne varam i danas. Ne, da sam bila, da nisam više. Dobro, ok. Mene bi zanimalo gdje si nalazila prostora za optimizam, jer je meni ova dosadašnja Europa prije nego što zasjednu Wilders, Vox, AfD, Meloni već zasjela bila dovoljno strašna. Pogledajmo nekoliko primjera na odnosa Europe prema njenom susjedstvu, ako govorimo o takozvanim europskim vrijednostima. Znamo svi šta je recimo hrvatska policija radi ovdje na granici prema migrantima sa punim blagoslovom Europe. U Africi je zelena ministrica vanjske politike Annalena Baerbock, cijela Europa. Mi smo sad zgroženi jer je srušen u Nigeru Bazoum, koji je zapravo nigersku policiju pretvorio u eksternaliziranu graničnu policiju Europske unije na veliku štetu vlastitog naroda i ekonomskih odnosa tu. U Libiji je sudjelovanje Europe, srušen Gaddafi, da bi sada Europska unija subvencionirala razne milicije koje tamo migrante drže u kavezima. Pogledajmo dalje, recimo u Izraelu cijeli ovaj cirkus kreće rat, jer Ursula von der Leyen izjavljuje jedno, Borrell drugo, tu se ne zna ko pije ko plaća. Većina zapravo dajemo potporu nečemu što je pred par dana u Haaretzu Javil Levi, izraelski sociolog, izračunao da je u izraelskim zračnim napadima ubijeno najmanje 61% civila, što je najveći postotak u ratovima kroz 20. stoljeće. Znači dajemo potporu nekakvom masovnom ubijanju civila, jer su to dosadašnje evropske vrijednosti i prije nego što nam dođu ovi konzervativno-falangistička internacionala. Potom u Ukrajini. Ja pratim dosta detaljno što se o tome piše, sada se već diskurs prema našem odnosu prema ratu u Ukrajini, kaže našem, mislim zapada, pomiče prema tome, ne više prema pobjedi Ukrajine, nego prema tome da Putina uvjerimo da se rat treba zamrznuti na sadašnjim linijama, jer je evidentno da je protuofenziva za sada propala i tako dalje, da do nekakvog preokreta u korist Ukrajine neće doći ni sigurno u 2024. Bog zna šta će biti u 2025. Ukrajina je izgubila 30% stanovništva od 2014. od 1991. gotovo 50%. Postavlja se, čovjek ne mora biti putinofil da se zapita da li je bilo logičnije možda pregovarati s Putinom prije rata i napraviti neke koncesije, će se evidentno i sada napraviti neke koncesije u stravičnu cijenu. To govori o nekakvoj dezorijentiranosti. Sad pitanje za sve sugovornike, da li koje je povezano s time. Ključno pitanje što se Europe tiče, što se mene tiče, nekako pitanje, ono što je Macron zvao strateška autonomija.
gdje sad vidimo grupa zemalja prijatelja, ovaj federalistički paket gdje bi se de facto omogućio unificirani nastup Europe prema svijetu. I drugo, to je pozicija Europe prema Americi, što bi uključivalo svakako izgradnju, koliko god to i meni kao nekom kritičaru s lijeva ili ne znam nama kao ne bi možda nije u habitusu zalaganje za nekakvu militarizaciju, ali to bez vlastitog sigurnosnog vojnog aparata neće ići. U vrijeme nekakvih boljih odnosa, to su bilo vrijeme Baracka Obame i Angele Merkel, jer recimo kad je bila afera NSA, kad je ispalo da NSA špijunira Angelu Merkel, je Spiegel pisao o tome da se Njemačka prema Americi postavlja kao nešto između molitelja i štektavog pseta. A sada sa ratom u Ukrajini imamo novu vazalizaciju Europe, Zeitenwende, u Njemačkoj Scholz, ovih $100 milijardi na što se izdvaja na američke F-35, na Lockheed Martin, ne na evropske firme i tako dalje. Znači, možda sad malo previše oštar, ali znači, prvo pitanje me je zanimalo gdje si vidjela mogućnost da to krene u nekom pozitivnijem smislu i prije svega ovo što se dešava, a s obzirom na sve unipolarni svijet, liberalne vrijednosti, imali smo napad na NATO-a, po kom možemo raspravljati naravno, ali na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, zbog pitanja Kosova, apsolutno ništa što je Slobodan Milošević radio na Kosovu, a radio je užasne stvari, nije da nisu radili Turci prema vlastitoj populaciji Kurda 80-ih i 90-ih, pa nikome nije palo na pamet bombardirati Tursku, recimo, koja je do danas ključni NATO partner. Pa je zanimalo to prvo gdje si prije vidjela prostora za optimizam, a drugo, da li vidimo mogućnost za nekakvu emancipaciju Europe i dolaska do kakve takve strateške autonomije, možda pod pritiskom ako opet dođe Trump, ako budemo između Trumpa i Putina, možda kao dođe iz, što bi se narodski rekao, iz guzice u glavu, ali... Sad mogu ja samo jednu žalosnu činjenicu, da imamo vremena samo za jedan panel, pa mi se molio za kratko odgovor. Ja sam govorio o mom osobnom totalnom optimizmu, ne optimizmu za Europu, nego o mom, da sam ja uvijek gledala mogućnosti da nešto krene prema tom putu, a ja mislim da strateške autonomije ne može biti s ovakvim konstruktom Europe. Strateška autonomija je, kako god je doživljavali, naprosto odgovor na strukturalne promjene. Znači, počelo se pričati o europskoj vojsci onog trenutka kad se Amerika povukla iz Afganistana. I to, što će se više Amerika povlačiti, to će se više o tome govoriti. Naravno da postoje razni oblici suradnje, gdje se više, recimo, NATO. A tu se više ne može očekivati da Amerika bude prva, nego samo na poziv i ako dođe. Postoji drugi, recimo Lancaster ugovori, znači Britanija i Francuska će i dalje nastaviti surađivati kad je, recimo, su krizna žarišta u Africi da zajedno vojno surađuju. Znači to postoji. Ono što je bitno za Europu i za njezinu stratešku autonomiju, to je ono što nas treba plašiti. Vi kad pogledate Europu kao recimo jedan imperij koji je proširio, udostručio svoj teritorij bez ispaljenog metka. Ono što je fascinantno s Europom je da se ona uvijek bavila sobom. Vi kad čitate literaturu o integracijama, to je izgubljeno u vremenu i prostoru. Sada se Europa javila u vremenu i u prostoru. Ono što je razlika od svih drugih tipova imperija prije je zato što se ne bavi svojim granicama, jer njene granice nisu definirane. I zato se može baviti s ovom ljudskim pravima, liberalizmom, trgovinom itd. Svijet je naglo postao premal i ono što po pitanju Ukrajine mene brine je ako fast track bude primljena Moldavija i Ukrajina kako se obeća da će ući u Europsku uniju, ako po prvi puta Europa dobije konkretnu granicu i to granicu sa Rusijom, tada vam je europska vojska nužnost. Onda Europa kreće u militarizaciju. Ali onda se postavlja pitanje je li to oproštaj od Europe kako smo poznavali. Neka nova Europa mora biti promijenjena. Zoran, jeste imali još nešto da dodati? Ne, dobro, već smo malo prekoračili vrijeme. Ja ću vam se zahvaliti na dolasku. Nadam se da se u idućoj godini vidimo na brojnim našim susretima i isto ovako velikom broju. Hvala. Hvala.